Pa smo mi ummet koji je odabran u svakom pogledu. Odabrani smo našim poslanikom, sallallahu alejhi ve selleme, kao najboljim vjerovjesnikom. Odabrani smo najboljom knjigom. Najpotpunijim vjerozakonikom i najpreciznijim vjerozakonikom. Koji je objavljen u najboljoj noći, na najboljem jeziku, na najboljem mjestu. Odabrani smo tako u džennetu, među drugim ummetima, što je rasplakalo koga? Rekao je neko. Musa alejhiselam. Rasplakalo ga, plakao, pa pitali ga što plačeš Allahov vjerovjesniče? Kaže, bit će poslije mene poslan mladić, njegovi sljedbenika će biti u džennetu više nego moji. A mi smo brojčano u odnosu na druge ummete, nema nas. Kao bijela dlaka na koži crnog bika ili obratno. A opet smo najbrojniji u džennetu. Odlika koju nema niko. Naša ulema obavlja ulogu poslanika Benu Israila. Pa smo mi odabrani ummet tako što nas je uzvišeni Allah učinio između poslanika i naroda. Znači poseban stepen. A to je Allahova dobrota daje kome želi. On nije nikome te barak je otala uskratio, niti nepravdu činio. To je nemoguće. Ali daje svoju dobrotu kome želi. A od najveće njegove dobrote na zemlji jeste da čovjeku da poslanstvo.